Idemo zvat predsjednika Crne Gore, Milu Đukanovića. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Jesam dobio ured predsjednika? Jeste, izvolite. Poštovanje, zovemo iz Hrvatske, sa Pantovčaka. Predsjednik Josipović bi malo trebao predsjednika Milu Đukanovića. Ali da vam kažem, kod nas su još božićni neradni dani. Ja samo ovdje primam poruke. Pa možete samo napisati jednu poruku. Recite. Evo ovako. Dragi Milo. Kad budeš imao vremena, ajd mi šibni, ali baš tako napišite, ajd mi šibni jedan kontejner cigareta nekim brodom za Rijeku. Neka bude... Neka budu ove, kako se zovu, HB. Jer to mi žena voli pušiti. Samo to vam žena voli pušiti, jel? Ma, mislim, voli ona i ovo drugo, ali znate kako, ne mogu ovako preko telefona. Prijatno.